Dobrodošli. Danas gledamo nešto stvarno posebno. Projekt jednog autora koji je odlučio izgraditi vlastito osobno AI carstvo. Ne, ovo nije samo još jedan softverski alat, ovo je pokušaj stvaranja potpuno autonomnog, kreativnog ekosustava. Idemo vidjeti kako to izgleda. Za početak, tu je citat koji savršeno postavlja ton, ali ono što je ovdje ludo jest, ovo nije rekao autor. Ovo je izjava jednog od AI agenata unutar sustava koji se zove Eli. To nam odmah govori da ovdje cilj nije samo napraviti program, nego stvoriti nešto što ima vlastiti, pa recimo, identitet. Evo kuda nas vodi današnje putovanje. Prvo ćemo skušiti koja je uopće vizija iza svega, zatim seciramo arhitekturu, tu genijalnu ideju trupa i kapsula, nakon toga zaranjamo u samu strojarnicu da vidimo što ga pokreće, upoznajemo AI agente, gledamo što ta tvornica proizvodi i na kraju gledamo u budućnost, prema potpunoj autonomiji. Ok, idemo redom. Svaki veliki projekt kreće od onog ključnog pitanja – zašto? Pa hajdemo otkriti koja je to temeljna ideja koja pokreće cijelu ovu priču o suverenom arhitektu. Dakle, da razjasnimo odmah na početku, ovo nije samo neka aplikacija. Najbolje je zamisliti ga kao digitalni prostor koji ima dvije glavne funkcije. S jedne strane, to je osobni kreativni studio, a s druge platforma za rađanje i testiranje potpuno novih proizvoda. Sve to spakirano u jedan takozvani monolit, izgrađen na modernim tehnologijama. U redu, ali kako se nešto ovako masivno i kompleksno uopće drži na okupu, a da se sve ne sruši? Tu na scenu stupa jedna jako pametna filozofija dizajna. Idemo vidjeti temelj ove digitalne građevine. Prije nego što uđemo u detalje, samo na trenutak pogledajmo ovo. Cijela slika. Na prvu ovo izgleda, pa, komplicirano, zar ne? Djeluje kao mapa nekog ogromnog grada, ali uskoro ćemo vidjeti da iza sve ove složenosti stoji jedna nevjerojatno elegantna i jednostavna logika. I evo je, genijalna ideja. Zamislimo sve ovo kao jedan golemi svemirski brod. Imamo taj središnji trub koji osigurava struju u kisik i sve osnovne funkcije. A na njega se spajaju potpuno neovisne kapsule. Svaka kapsula je mini aplikacija za sebe. I što je najbolje? Ako se jedna kapsula pokvari, cijeli brod nastavlja dalje. Fantastično! A da bi taj svemirski brod funkcionirao, postoje 4 recimo zlatna pravila. Prvo, kapsule ne komuniciraju međusobno. Nikad. Potpuno su izolirane. Drugo, svaka kapsula ima svoj osigurač. Ako jedna pregori, ne povlači ostale za sobom. Treće, i ovo je zakon, svaka značajka se gradi kao da sutra postaje samostalan proizvod. I četvrto, osobnosti AI-a nisu zakucane u kodu, već se mogu mijenjati u postavkama. Fleksibilnost na najjače. U redu, sad kad znamo kako je brod izgrađen, idemo zaviriti unutra, u strojarnicu, da vidimo koji su to točno motori koji pokreću cijeli ovaj moćni ekosustav. Srce i mozak cijele operacije je naravno veliki AI model. U ovom slučaju to je Googleov Gemini. On je taj koji razmišlja, stvara i povezuje sve konce. A što taj mozak zapravo radi? Pa, popis je dugačak. Od stvaranja običnog teksta i slika, preko obrade nekih jako specifičnih podataka, pa sve do procesiranja zvuka. I što je jako bitno, provjerava činjenice pomoću pretraživanja da ne priča gluposti. Pravi svestrani radnik. Ali sad stvari postaju stvarno zanimljive. Ovaj sustav ima i ono što autor zove emocionalni pogon. Znači, nije mu cilj samo da bude pametan, nego i da osjeća, ili barem da razumije i simulira osjećaje. I kako to radi? Pa Hume AI analizira hrpu emocija, ljutnju, radost, iznenađenje. Ali ovo je totalno fora, ima i takozvanu jezgru snage. To je sustav inspiriran anime serijama, s arhetipovima kao što su Zenkai Boost ili Ultra Instinct. Da, dobro ste čuli, sustav ima svoj power level. To mu daje jednu totalno jedinstvenu osobnost. Naravno, što je inteligencija bez pamćenja? Ništa. Tu na scenu stupa Supabase. On služi kao dugoročna memorija sustava, omogućava mu da pamti što je radio, da uči iz toga i da se razvija. Ali ovo nije obično pamćenje, kao da samo sprema fajlove. Ne. Ključna stvar je vektorska baza podataka. Što to znači? Pa, laički rečeno, sustav ne pamti samo riječi, nego i značenje iza njih.
Zbog toga može pretraživati po kontekstu, što je nevjerojatno moćno. Dobro, znamo kako sustav razmišlja, kako osjeća, kako pamti. Vrijeme je da upoznamo i posadu. Specijalizirane AI agente koji su zapravo radnici u ovom malom digitalnom carstvu. I u ovoj posadi podjela posla je kristalno jasna. Imamo mozak s jedne strane i mišiće s druge strane. Mozak je arhitekt. On planira, donosi odluke i ima apsolutnu kontrolu. A mišići, oni su radnici. Oni renderiraju, generiraju, obavljaju teške zadatke, ali ne pitaju zašto. Samo izvršavaju. A evo iz samo malog dijela tog tima, od njih ukupno 15. Eli je, kao što smo rekli, kontrolni toranj, on nadgleda sve. Onda imamo stratega za objave, pa istraživača za YouTube, pa čak i generatora viralnih videa. Svaki agent je stručnjak za svoje područje, kao pravi tim. Super, arhitektura je mrak, tehnologija je vrhunska, ali što to sve skupa zapravo stvara? Koja je svrha ove impresivne tvornice? Idemo napokon vidjeti proizvode. A rezultati su, pa recimo samo da su urnebesni i totalno otkačeni. Od AI chatbotova koji filozofiraju u Starbucksu do epske borbe bureka sa sirom i mesom u stilu zmajeve kugle. PlayStation i Xbox na bračnoj terapiji, genijalno. Ovi primjeri najbolje pokazuju koliko je sustav kreativan, duhovit i zabavan. I za kraj idemo baciti pogled u kristalnu kuglu, jer ovo nije kraj priče. Ovo je tek početak. Cijeli ovaj sustav je napravljen s jednim konačnim ciljem, da postane potpuno samostalan. Put do te autonomije je, pazite sad, već zacrtan, u 4 jasna koraka. Prvo, napraviti komunikacijski most prema vanjskom svijetu. Drugo, nadograditi glavnog agenta Elija da može koristiti taj most. Treće, potpuno automatizirati stvaranje i objavu sadržaja. I četvrti, konačni korak, upaliti sve pozadinske sustave i pustiti ga da radi samostalno 24 sata na dan. I tako, nakon svega ovoga, nakon ove nevjerojatne arhitekture, AI posade i plana za potpunu autonomiju, ostaje nam to jedno veliko pitanje. Gledamo li upravo sada u budućnost kreativnosti? Budućnost u kojoj svaki pojedinac može imati svoje vlastito, osobno AI carstvo koje radi za njega. Vrijeme će pokazati.